Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati nevjerojatne informacije vezane za jedan savršeni začin koji se naziva klinčić ili klinčić. Ovaj začin je poznat od davnina, ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Emisija će biti upravo o ovim zdravstvenim blagodatima. Kako može poboljšati vaše zdravlje sami klinčić, kako ga možete praviti u obliku čaja, u obliku tinktura, čak ću vam dati određene nus pojave za one osobe tko ne smije konzumirati klinčić, sve u današnjoj emisiji. Iako mali klinčić je moćan lijek za mnoge bolesti. Glavni sastojak klinčića je eugenol, kojemu je glavno obilježje protuupalno djelovanje. Osim toga sadrži minerale, kalcij, željezo, magnezij, fosfor, cink, bakar, mangan i selen. Bogat je vitaminima C, B6, E, K, folnom kiselinom, tiaminom, riboflavinom i niacinom. Kao dodatak prehrani, ovaj začin može biti korišten cijeli, mljeven i koncentriran kao ulje. Mali okrugli začin za kojeg znamo kao klinčić zapravo su sićušni cvjetni pupoljci uzgojeni na zimzelenom stablu s imenom vrste Sigmum aromatico. I ono što je zapravo nevjerojatno i sve studije pokazuju, klinčići imaju nevjerojatnu koncentraciju tih kemikalija. Svaki od tih kemikalija ima svoje zdravstvene blagodati, a današnja emisija će zapravo govoriti samo o nekima koje ovaj klinčić ima. Vodite posebno računa o najaktivnijem sastojku koji se nalazi u samome klinčiću, a on se zapravo naziva eugenol. Eugenol ima nevjerojatne zdravstvene blagodati, a o tome naravno u današnjoj emisiji. Klinčić je vrlo aromatična biljka s vrlo širokim aspektom upotrebe i ljekovitih svojstava. Klinčić se na latinskom zove clavus, što znači čavao, kojemu je između ostalog i nalikuje. Klinčić ste već zasigurno kušali u nekom od toplih zimskih napitaka ili u domaćim slasticama kao što su primjerice medenjaci. Klinčić se koristi kao začin u slatkim, ali i slanim jelima te napitcima. Klinčić se može koristiti sa mljeven u prah ili čitav. Jednako kao kardamom ili džumbir može se i žvakati. Klinčić se koristi kao dodatak parfemima i sapunima. Miris klinčića je aromatičan i topao. Upravo zbog toga je klinčić danas jedan od najslavnijih začina. Prvi put se spominje u kineskim zapisima još 400 godina prije Krista, a Rimljani su upoznali ovaj vrijedan začin preko arapskih trgovaca i što je nevjerojatno bitna informacija. Mi danas kada govorimo zapravo o klinčiću, on je poznat dakle zapravo diljem svijeta i danas se primarno zapravo proizvodi i distribuira u svijet iz Azije. Određene zemlje su glavni proizvođači samoga klinčića i klinčić se u Indiji koristi već stotinama godina kako bi podario posebnu aromu mnogim jelima. Osim za jelo, klinčić se može konzumirati u obliku ulja ili čaja. Dolazi sa istoimenog stabla koji potiče sa Maluku otočja u istočnoj Indoneziji. Plod se skuplja iz cvjetnih pupoljaka koji počinju cvjetati nakon 4 godine od početka rasta. Najveći proizvođači klinčića danas su Indija, Malezija, Indonezija i Šri Lanka i kao uvijek ključ je kada već koristite klinčiće da oni budu onaj organski proizvod. Imate stvarno nevjerojatan broj načina kako vi danas klinčić koristite. Naravno u prehrani što je u redu, međutim možete praviti čajeve, tinkture, ulja. Imate puno verzija korištenja klinčića i kada ga koristite u odgovarajućim preporučenim dnevnim dozama može značajno poboljšati vaše zdravlje. Možete li jesti klinčiće? Da, zbog čega se u malim količinama obično melju i dodaju jelima ili pekarskim proizvodima, poput medenjaka, kuhanog vina ili marinada za meso. Cvjetni pupoljci klinčića beru se u njihovom nezrelom stanju, a zatim suše. Cijeli klinčići su u obliku malog crvenkasto smeđeg šiljka, obično duljina oko 1 cm, s gomoljastim vrhom. Danas se klinčići uglavnom uzgajaju, rekli smo, u samoj Aziji, a osim što se koristi toplim i aromatičkim kulinarskim začinima, također je izvanredno ulje od klinčića, koje je koncentrirano
i bogato hlapljivim spojevima i samim antioksidansima. I to je ono nešto što u najkraćim crtama trebate znati u samim klinčićima o podrijetku, specijalnim kemijskim sastojcima i sada želimo saznati koje su nevjerojatne zdravstvene blagodati redovito konzumiranja klinčića. Na prvom mjestu vam želim reći da je klinčić potpora imunološkoj funkciji i borbi protiv infekcija. Osim borbe protiv upale i djelovanja kao antioksidans, eugenol djeluje i kao prirodni germicid zbog svojih antimikrobnih svojstava. To ga čini sličnim sirovom češnjaku, drugoj vrsti lukovice, koja sadrži spojeve za jačanje imuniteta, kao što je alicin, koji se bore protiv rasta bakterija. Klinčić sadrži i druge spojeve koji imaju slične učinke. Na primjer, klinčići mogu spriječiti širenje određenih štetnih mikroba koji mogu uzrokovati oralne ili gastrointestinalne infekcije i bolesti. Osim toga, istraživanja su pokazala da pupoljci klinčića imaju imunostimulacijske aktivnosti koje mogu pomoći u promicanju mehanizmima imunološkog sustava. Ekstrakt klinčića i ulje čak se ponekad koriste u očuvanju hrane jer mogu pomoći u održavanju bakterija uključujući listeriju, Pseudomonas aeruginosa, Salmonella, Streptococcus, Staphylococcus, sve ih drži klinčić pod kontrolom. Oni mogu pridometi trovanju hranom, a klinčić također je popularan širom svijeta u stomatologiji jer se bori protiv stvaranja bolesti desni i uklanjanja neugodnog daha. I ono prvo što bi zapravo trebate zapamtiti, mi danas živimo u vremenima kada smo iznimno bolesni, a jedan od razloga zašto smo bolesni, osim lošeg načina života, biti će iznimno loše funkcioniranje imunološkog sustava. Vjerujte mi na riječ, moji dragi gledatelji, vi itekako želite imati jaki imunološki sustav. Sa jakim imunološkim sustavom vi ćete se puno jednostavnije boriti protiv bilo koje bolesti koje vama dolazi. Jedan od onih jednostavnih načina će apsolutno biti korištenje samoga klinčića, jer klinčić ono što radi zapravo pojačava broj imunoloških stanica u vašem tijelu, a vjerujte mi na riječ, itekako želite imati jak imunološki sustav jer veliki vas zapravo nema i zato ste toliko bolesni i zato je jedan od onih preporuka korištenja klinčića ne samo za pojačavanje imuniteta, nego uništavanje štetnih bakterija, čak i u stomatologiji se izvanredno koristi, možemo mi zapravo koristiti za bolesti oralne šupljine. Klinčić pruža ublažavanje boli i ima analgetske učinke, posebno kod zubobolje, glavobolje, čak sprečava plak na zubima. Klinčića, posebno ulje klinčića, već se dugo koristi u stomatološkoj njezi. Zbog svojih prirodnih analgetskih i protuupalnih svojstava, kao i antiseptičkog i antibakterijskog djelovanja. Može pomoći smanjiti bolove, poticanje i pružiti olakšanje kod nelagoda među zuboboljom, glavoboljom i sličnim stanjima. Također može pomoći u sprječavanju nastanka zubnog plaka. Čak pomaže stabilizirati razinu šećera u krvi. Ekstrakt klinčića je bogat polifenolnim spojevima koji poboljšavaju funkciju inzulina u tijelu i preveniraju rezistenciju na inzulin, čak i potencijalni rizik nastanka od dijabetesa. Osim što se koristi, rekli smo, za oralnu šupljinu, ono što bi volio da zapamtite, jedna od najvećih opasnosti modernog čovjeka je apsolutno dijabetes. Ne može biti jednostavnije. Redovito koristiti klinčić, potencirate vaš inzulin da radi na puno boljoj situaciji. U današnjem modernom načinu života, kada ljudi jedu enormno lošu hranu svaki dan i gutamo enormne količine lijekova, mi u velikom broju slučajeva značajno narušavamo funkcioniranje inzulina. I zapravo nije ni čudno da je velika epidemija dijabetesa posljedica ovog lošeg načina života. Računa se za nekih možda 15-20 godina da će svaka druga osoba imati dijabetes, što su zapravo enormno alarmantne informacije, jer dijabetes i na duži vremenski period on je korak prije srčanog moždanog udara, recimo otkazivanja bubrega i slično, što zapravo nikako ne želite napraviti. Preporuka: korišćiti sami klinčić kao prevencija dijabetesa, rezistencija na inzulin. Mislim da je ovo izvanredna vijest. Apsolutno poboljšava zdravlje probavnog sustava. Klinčići sadrže spojeve za koje se pokazalo da štite od stvaranja čira na želucu. I to je način poticanja proizvodnje želučane sluzi koja pomaže u sprječavanju erozije sluznice želuca.
U obliku ekstrakta klinčić također može pridonijeti zdravoj funkciji jetre, smanjenjem upale i oksidativnog stresa i potencijalno pomažući u sprječavanju oštećenja jetre i ožiljaka. Ovo je prirodni lijek protiv parazita i loših bakterija. Klinčić djeluje kao antimikrobni agent, ubijajući parazite i bakterije u probavnom traktu. U primjerenim dozama olakšava nadutost i grčeve, a antiparazitno čišćenje uljem klinčića jedna je od najdjelotvornijih metoda čišćenja cjelokupnog organizma. Ubija sve mikroskopske vrste protozoa i jajašaca parazita, koje se drugim sredstvima ne mogu ukloniti. Učinkovit je protiv mnogih vrsta gljivica, uključujući i kandidu, kao i bakterija streptokoka, stafilokoka i pneumokoka. Koristite ga u čaju i drugim napitcima svakodnevno u malim dozama kako biste povoljno utjecali na samu probavu i rekli smo apsolutno uništavanje onih štetnih mikroorganizama. Ono što bi volio da zapamtite, nema abnormalno puno prirodnih antiparazitnih lijekova. I ima ih određeni broj, a jedan od onih boljih je zapravo sami klinčić. U raznim formama i umjerenim preporučenim dnevnim dozama imate značajnu mogućnost čak uklanjanja parazita. Ono što studije pokazuju, što je zapravo i nevjerojatno, imaju nevjerojatan učinak na uništavanje parazita i puno jače od velike većine drugih i kemijskih, čak i prirodnih lijekova. Izvanredan lijek, bolja probava, uništavanje parazita, nevjerojatno bitna informacija. Klinčići su prirodni afrodizijak. Način upotrebe: popijte 2 šalice čaja od klinčića svaki dan ili uzimajte 2 kapsule klinčića u prahu dnevno. A čaj od klinčića možete napraviti na sljedeći način: 2 do 3 klinčića prelijte sa 2,5 dl kipuće vode i ostavite poklopljeno 15 minuta da odstoji. Nakon toga čaj procijedite i popijte, i ovo je jedan od načina ne samo značajnog poboljšavanja zdravlja, nego djelovanja kao prirodni afrodizijak, što ljudi koriste stotinama godina unatrag. Klinčići sprječavaju krvne ugruške. Znanstveno je potvrđeno da klinčić je među najzdravijim začinima svijeta zbog svojih antioksidativnih svojstava. Danske studije su pokazale da klinčić sprječava nastanak krvnih ugrušaka i čak ima jače djelovanje od aspirina, koji je mnogima dio terapije u liječenju visokog krvnog tlaka i povišenog kolesterola u krvi. Ulje klinčića je pak izuzetno korisno za tretiranje i akne sklone probleme kožom, jer djeluje protuupalno, antibakterijski, protugljivično i antivirusno. Moji dragi gledatelji, ovo nije izvanredna informacija. Sami klinčić ima snažnu mogućnost sprječavanja krvnih ugrušaka. Čim sprječavate krvne ugruške, smanjujete rizik od srčanog moždanog udara, dva zapravo najopasnije ili najvećih ubojice modernog čovjeka. I molim vas da ne budete naivni i misleći da se te situacije događaju nekome drugom. Nažalost, bolesti srca, bolesti mozga, krvni ugrušak, srčani udar, moždani udar, visoki krvni tlak boluje nevjerojatan broj osoba. Zapravo najveći broj osoba u svijetu umire od ovih bolesti. Vi najčešće gutate silne lijekove koji imaju more nuspojava, koji vama na duži vremenski period uzrokuju još puno veći broj problema. Studije pokazuje, nevjerojatno čak i ova danska studija pokazuje da ulje u klinčića ili sami klinčić može djelovati bolje čak i od aspirina. A i sami znate koliki veliki broj vas guta lijekove koji se nazivaju zapravo lijekovi za razređivanje krvi. Jedan od njih je česti aspirin, ali aspirin kao i drugi lijekovi imaju nuspojave. I uzimajući lijekove kemijskog tipa uzimate nuspojave. Možete, ukoliko želite preventivno djelovati na ovu vrstu problema, koristiti nevjerojatan začin koji se naziva sami klinčić. Sprečava rak dojke. Eugenol, glavno eterično ulje u klinčiću, ima snažna antikancerogena svojstva. Studije su dobro proučile njegovo djelovanje na rak dojke koje je izvanredno, ali i protiv drugih vrsta karcinoma, prostate, pluća, grla i kože. Indija je jedna od zemalja s najvećom potrošnjom klinčića, pa nije slučajno da u toj zemlji stopa raka dojke za 75% niža nego u Europi i Sjedinjenim državama. Klinčić pomaže kod sljedećih stanja i bolesti. Liječi menstrualne grčeve i nadutost. Pomaže u čišćenju organizma od toksina. Djeluje kao antihistaminik. Koristi se u liječenju visokog krvnog tlaka i povišenog kolesterola u krvi. Pomaže u liječenju upale grla, pomaže u liječenju nesanice, mučnine,
povraćanja i mnogo toga. I ono što je zapravo ključ, klinčić ima još mnoge druge zdravstvene blagodati, ove ako ćete zapamtiti i redovito ga prakticirati kako vam budem rekao, imat ćete jednostavnu verziju, značajno poboljšavanje vašega zdravlja. Malo prije sam vam rekao, jedan super jednostavan čaj koji možete praviti. I onaj čaj koji smo rekli malo ranije recepturu, uvijek možete dodati malo limuna, recimo samoga meda da vam čaj bude okusniji. Međutim, sam klinčić kao takav se može praviti ulje, mogu se praviti tinkture, ali isto tako moramo biti svjesni da postoje određeni rizici, prije svega neumjereno konzumiranja klinčića, što apsolutno naravno ne želimo, jer moramo biti svjesni da i svaki prirodni lijek, iako najčešće nemaju nuspojava, neumjereno konzumiranje uvijek može stvoriti probleme čak i kod najboljih prirodnih lijekova. Kako napraviti ulje od klinčića? Da biste napravili ulje od klinčića, potrebno vam je 1/4 šalice cijelih klinčića i 1 šalica maslinovog ulja. Promiješajte ulje i klinčiće, pokrijte i ostavite da odstoje 24 sata. Nakon toga procijedite u tamnu staklenku koju ćete čuvati u hladnjak. Jer ovo ne može biti jednostavnija verzija, jednostavno kombiniramo. Mi moramo naravno kupiti organsko, ekstra djevičansko maslinovo ulje, unutar dodate klinčiće, treba vam samo 24 sata, neko može to napraviti malo duže. Jednostavno onda procijedite ovo ulje, u njemu će imati one kemijske sastojke u klinčiće, imat će jedan specijalan, pikantan, naravno i interesantan okus i umjerenim količinama kada koristite čak ovako ulje, još sa blagodatima koji su vezani za maslinovo ulje. Izvanredna situacija. Rizici i nuspojave. Kada se konzumira u primjerenim količinama u hrani, klinčić je dobro se podnosi i siguran je za većinu ljudi, pod pretpostavkom da nemaju alergije na začin. Međutim, s uljem klinčića treba postupati sa više opreza, pogotovo ako ga koristite interno. Ulje klinčića treba unositi ga u malim količinama, jer može izazvati nuspojave ako se prekomjerno konzumira. Konzumiranje klinčića može uzrokovati probavne smetnje i druge probavne probleme. Možda i oštećenja jetre kada se nanosi lokalno, može uzrokovati osip na koži pa ga koristite s oprezom. Ulje klinčića i ekstrakti se ne preporučuju ženama koje su trudne ili doje, zbog nedostatka istraživanja. Ljudi koji koriste lijekove za dijabetes, hipoglikemiju, poremećaj krvarenja, trebaju koristiti proizvode klinčića samo pod nadzorom liječnika, jer eugenol može utjecati na razinu zgrušavanja krvi i razinu šećera u krvi. To je ono što smo malo prije rekli i ja sam u ovih zadnjih 5 godina puno puta vama napomenuo. I reći ću vam danas još jednom. Nažalost, pijenje velike količine lijekova ne može ići zajedno, mislim na kemijske lijekove koje dobivate od vaših liječnika, ne smijete istovremeno i napamet uzimati prirodne lijekove. I u velikom broju slučajeva vi kada kombinirate prirodne i kemijske lijekove, a imaju sličan utjecaj. I sad sam malo prije napomenuo, imamo problema sa dijabetesom, imamo problema recimo sa visokim krvnim tlakom ili sa zgrušavanjem krvi. I vi ako se odlučite, sad pijete lijekove za visoki tlak, pijete lijekove za zgrušavanje krvi, dijabetes ili još ako uzimate klinčić u bilo kojoj drugoj formi, stvorit ćete si probleme. Zato je ključ u vašem liječenju će biti korištenje ili prirodnih lijekova ili vi koji se odlučite uzimate kemijske lijekove sa onim svim silnim nuspojava. Najčešće ne možete kombinirati jedno i drugo, a specijalno ne možete i ne smijete kombinirati sami za Boga miloga. Ja zadnjih 25 godina radim sa pacijentima i ja mislim da od 25 godina nisam susreo jednu osobu koja zna što je zdrav način života i prirodno liječenje. A znate li koliko sam ja osoba u životu vidio u svojoj ordinaciji koji su rekli da znaju sve o zdravom načinu života o prirodnim liječenjima, a imaju 10 bolesti odjednom. Mi sebi nažalost utvaramo da mi nešto znamo, ali zapravo se ne educiramo o ničemu. Ja vam osobno radim sa pacijentima 25 godina i desetljećima izučavam prirodna liječenja i svaki dan radim s pacijentima i mogao bi učiti još, 500 godina i ne bi naučio sve ono što bi trebao znati. Vi najčešće radite grešku jer smatrate da svojim limitiranim znanjem možete nešto poboljšati. Zato vam treba stručno vođeno liječenje i u najvećem broju slučajeva ili se odlučite za zdrav način života i prirodno liječenje ili liječenje koje vam daju vaši liječnici u zdravstvenim ustanovama. I vi sami na kraju krajeva birate kakav vi život vodite, ali što vam zapravo danas htio reći, klinčić je izvanredno bitan i zdrav. Ono što još trebali bi znati, klinčić kao takav
u umjerenim količinama je sasvim dobra. A šta su znači umjerene količine? Koliko je klinčića sigurno konzumirati u obliku mljevenog začina do 1 čajne žličice dnevno, a ako ga koristite kao recimo vodicu za ispiranje usta i slično, morate paziti da pažljivo pročitate upute jer koncentracije variraju od proizvoda do proizvoda. U jasnim verzijama imate opciju pijenja čaja. Recimo što će veliki broj vas koristiti, pijete recimo čaj 1 šalicu dnevno i pijete ga 7 do 10 dana zaredom, nakon toga radite pauzu od isto toliko vremena. Vi ne smijete uzeti piti čaj 60 dana zaredom, ne znam, pola godine, godinu dana. Znate koliko sam puta to vidio u svome životu? Pijete napamet lijekove jer ne znate ni kakvi su, ni šta su, iako se nazivaju prirodni lijekovi, i uzimate ih mjesecima bez kompletno promjene načina života. Zato vodite računa, kao i svaki prirodni lijek, mora se uzimati u određenim intervalima. Čaj sa pauzama, ulje od klinčića isto tako. Tinkture, kapsule, kada ih kupujete u dućanima zdrave hrane. Pišu vam na onim etiketama kada ih lijepo okrenete koliko ih smijete dnevno piti. I kada poštivate odrednice zdravog načina života, poštujete upute, niko neće imati problema. Svi vi koji to radite neumjereno i bez razmišljanja možete se stvarati enormne probleme, zato moji dragi gledatelji vodite računa o tome. Mislim da u današnjoj informaciji, zapravo u današnjem videu ste dobili puno informacija vezani za klinčić. Ukoliko vam se naravno sviđao video zapisi, za Boga miloga podijelite ih sa drugim osobama. Mi živimo u vremenima kada imate jako malo informacije o zdravom načinu života i prirodnim liječenjima. I bilo bi šteta da informacije ovoga tipa ne podijele se sa drugim osobama koji imaju poteškoće. Da, klinčić je stvarno jednostavna verzija koju svatko od vas može imati i da si poboljša zdravlje na jednostavnu verziju. Hvala što me pratite. Pratite me naravno i dalje. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj drugi puta i do druge emisije. Vidimo se. I prije nego što nastavimo sa emisijom, moji dragi gledatelji, želim vam preporučiti moju novu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Je službeno u prodaji na hrvatskom i engleskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. U knjizi ćete saznati više o bogatoj povijesti korištenja biljaka u liječenju. Naučit ćete kako uzgajati svoje ljekovite biljke, otkriti kako pravilno koristiti prirodne lijekove, uz savjete o doziranju, mogućim nuspojavama i interakcijama sa lijekovima. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, idealan je vodič za korištenje prirodnih lijekova u borbi protiv najgorih bolesti modernoga čovjeka.